A u Samoboru već će od večeras biti živo. Počinje još jedan ulični cirkus. Vrijeme je za Cufus i Maju Fišter. Majo, čujemo, događanja će biti na pretek. Tako je, krenut ćemo prvo od početka. Cufus znači, Klaun Ludek će mi to objasniti. Cufus? Cirkuski ulični festival u Samoboru. Počinje danas. Traje? Danas počinje i traje sve do nedjelje na večer. Znači od 17, 18, 19, 20 na večer. Četvrtak, petak, subota, nedjelja. Prvo morate, da biste došli ovdje, trebate imati jedan ovakav dodatak. Nos. Crveni nos možda znate, poznati crveni nosovi su humanitarni prijatelj festivala Cufus, a inače jedna dobra organizacija koja okuplja mnoštvo klaunova koji posjećuju djecu po bolnicama hrvatskim. Tako je, djeca sigurno znaju za vas. Tu imamo jedan kofer, kovčeg, moramo reći, kovčeg. Unutra je što? Unutra su rekviziti potrebni za jednog klauna, bar neke od rekvizita su potrebni za klauna, na primjer tanjuri da bi se bolje jelo, kuglice, loptice koje možete bacati, vrtiti, okrenuti, nekakve čudne naprave kao što je ovaj pješani sat bez dna, ali koristi isto kao žonglerski rekvizit, mnoštvo ovako. U slučaju, pošto sve se događa na otvorenom, pa možete se zaštititi od ovih dobrih i loših vremena i pogoda, a uvijek, naravno, uvijek. Ajde. Moramo najaviti program. Ajde, program. Dakle, program očekuje nas od danas nadalje i u buduće, sva 3-4 dana, mnoštvo programa. Imamo nekoliko segmenata programa. Imamo program, recimo, uličnih zabavljača, cirkusanata, svih vrsta i oblika i visina i nizina. Imamo nakon toga, što imamo još? Imamo sportsko natjecanje. Jako važno ono na monociklu. To. Imamo međunarodno, odnosno, rekli bismo, svjetsko natjecanje u spuštanju monociklima nizbrdo. Zašto svjetsko? Zato što nam dolaze iz ostatka Europe i svijeta, dolaze nam monociklisti, vrhunski majstori svog zanata koji će se spuštati nizbrdo Tepec u 2 utrke u kojima će pokušati preživjeti i pobijediti i osvojiti glavnu nagradu. A sve to možete pratiti u subotu od ujutro pa onda malo od popodne. Moraju odgovori biti kraći. Ajmo sada ovako, kraće. Koji dođu na festival moći će učiti zapravo nešto. Da, moći će učiti na radionicama sa svim tim vještinama koje su zastupljene na ovom našem festivalu, moći će se upoznat, naučiti, probati i zaljubiti se u njih. Što će se sve događati? Ajmo još o žongleri, šta smo rekli još? Tako je, žongleri. Žica, na žici hodanje na žici, monociklisti, klaunovi, hula hop. Šta sam zaboravio? Da, bendovi, veliki i mali bendovi koji će nam također svirati svoje repertoare koje nalikuju na cirkusku glazbu. I imat ćemo i dječji program, imat ćemo dječje predstavice, isto tako cirkuskog karaktera, za velike i za malu djecu. Imamo i za peseke i za bačke. Kakav je to? To je mislim da razumiju. Otkud nam dolaze izvođači? Izvođači nam dolaze iz Argentine, iz Španjolske, iz Austrije, iz Engleske, iz Mezopotamije, iz Tadžikistana, iz Kurdistana, iz... Trebaju li znati hrvatski? I Mezopotamije. Mezo. I naravno iz Republike Hrvatske. Dobro. Vi ste profesionalci u ovom poslu. Ovo je John Kesten. Tako je, moje profesionalno. Samo malo. Sa mekim džer. Samo malo, profesionalno. Ja sam profesionalac. Moje ime je John Kesten. Ja sam apsolutno profesionalni cirkuski idiot. Dobro, ovo... Kako ovo radi? Cirkuski rekviziti koji rade ovako. Na 3. Može? 2, 3. Odlično, treba mi služba za prijevode. Tu imamo vidjeti, idemo do Krisa. Pitajte ga. Chris, hello. Dobar dan, Chris. Can you walk and talk? Yeah, just about. I don't know how much I can bend down though. Okay, I'll come here.
Hi, I can't look to you too much. I have to keep looking at the end. On ne može gledati nas, mora gledati prema kraju. Kraj je, nadam se da policija neće imati ništa protiv. Yeah, maybe I can come closer. Ok, evo ga, može bliže. Hi, where are you from? I was born in England. And you travel the world, like? Yeah, I traveled in 29 countries doing this kind of thing, rope walking. Okay, I have to translate it now. Okay. 29 zemalja prošao je radeći ovo. Možda će mu pomoći ovaj neki rekvizit. Za kraj samo prije pozdrava iz Samobora. Moramo sve vas koji pozvati u branje kopriva ili... O, da, to smo zaboravili spomenuti. To je jedna nagradna igra koju imamo ovdje i ko donese veći naramak kopriva, po mogućnosti razgoličenih ruku i gornjeg dijela tijela, dobit će isto tako neku vrijednu nagradu. A imamo još jednu nagradna se zove, to vam je natjecanje, odnosno nagradna igra za specijalce. Naime, premostit ćemo potok Gradnu u Samoboru, preko Užeta će se ili prehodavati ili voziti na monociklima. Ko to uspije, također nagrada za njega, ali prije toga se osigurajte. Zvuči zabavno, naporno, ne znam ni sama. Smijem nos ponijeti kući? Smijete ponijeti nos kući, zato što ćete ga koristiti vjerovatno ovih dana dok se budete s nama tu muvali ovdje po našem Cufus festivalu. I šta sam još htio reći? A da, imamo tu i gastronomske ponude i raznih svih tih stvari koje cirkus znače, tako da dođite i uživajte. Oprostite nam na ovoj maloj ludosti, ali to, ja mislim, priliči klaunovskim danima. A u Samoboru čini mi se da su navikli na to. Nakon Fašnika, što drugo očekivati? Nakon 185 Fašnika, konačno nešto normalno, ne? Drugi cirkuski ulični festival u Samoboru. Danas, sutra, prekosutra i u nedjelju. I u nedjelju na večer, i ujutro, i svaki dan ujutro i na večer. I dođite, bit će još više ovakvih umjetnika. Pozdrav! Hvala, Majo, tebi i tvojim gostima na ovom stvarno vrckovom i šarenom javljanju.